Riječka udruga dragovoljaca Domovinskog rata podnijet će kaznenu prijavu protiv intendanta HNK Olivera Frljića i glavnog dramaturga te kuće Marina Blaževića. Razlog je to što su na pročelju kazališta na Dan neovisnosti izvjesili zastavu duginih boja umjesto hrvatske državne zastave. Frljić i Blažević su počinili kazneno djelo povrede ugleda Republike Hrvatske jer su na Dan neovisnosti 8. listopada na pročelju zgrade riječkog HNK izvjesili zastavu duginih boja, a zakonom o grbu, zastavi i himni Republike Hrvatske je utvrđeno da se taj dan obilježava isticanjem hrvatske državne zastave, rekao nam je predsjednik te udruge Mile Biondić. Smatramo da su obezvređivali i izrugivali se hrvatskoj zastavi, a čak i prema statutu kazališta trebala je biti izvješena hrvatska državna zastava. To nije njegovo kazalište, to nije njegova kuća, to je nacionalno kazalište i ne može po njemu raditi što se sjeti, dodao je. Pojašnjavajući zašto su mjesecima čekali s podizanjem kaznene prijave, Biondić kaže kako su očekivali reakciju odgovornih za imenovanje Frljića i Blaževića na čelne dužnosti u riječkom HNK, no to se nije dogodilo. Makedonski je parlament izglasao definiciju braka kao zajednice muškarca i žene sa 72 glasa za i samo 4 protiv. Konkretno riječ je o amandmanu Ustava koji definira brak, a druga točka kaže kako zakonske odnose u braku, obitelji i građanskim zajednicama treba regulirati zakonom koji usvaja dvotrećinska parlamentarna većina. Tim se povodom oglasila i organizacija Amnesty International kazavši kako je ovaj amandman još jedan doprinos diskriminaciji, nasilju i netoleranciji u Makedoniji na temelju spolne orijentacije. Zamjenica direktora Amnesty Internationala za Europu upozorila je kako Makedonija ide suprotno od europskog vala ozakonjenja istospolnih brakova i pozvala Makedoniju da povuče ovu diskriminatornu odluku. Irski ministar zdravstva Leo Varadkar odlučio se autati u emisiji Miriam Callaghan na RTE Radio 1 i to na svoj 36. rođendan. Ja sam gej, nije to neka tajna, ali ni nešto što svatko zna o meni i dosad nisam javno o tome govorio, rekao je ministar Varadkar na irskom radiju, dodavši kako to nije nešto što ga definira. Stiže nam referendum o bračnoj jednakosti i samo želim biti iskren prema ljudima. Želim reći kako bi mi osobno bilo drago da se na referendumu izglasa bračna jednakost. Jer želim biti ravnopravan građanin u svojoj zemlji u kojoj sam i član vlade, a ovog trenutka to nije tako, rekao je u eteru. Američki je Vrhovni sud najavio kako će donijeti odluku o tome treba li u svih 50 država ozakoniti bračnu jednakost, čime će se konačno riješiti jedno od najvećih pitanja u borbi za građanska prava. Ukupno 36 američkih saveznih država ozakonilo je istospolni brak, a više od 70% Amerikanaca živi upravo u tim državama. Vrhovni je sud odlučio razmotriti slučajeve 15-ak istospolnih parova iz 4 američke države: Ohio, Michigan, Tennessee i Kentucky, koje im ne priznaju pravo na brak. Tužitelji traže ista prava kao i heteroseksualni parovi i ukratko navode kako im zabrana sklapanja braka narušava dostojanstvo, donosi bezbroj praktičnih poteškoća i nanosi određenu štetu njihovoj djeci. Rasprava je zakazana za travanj, a sud će tada saslušati argumente o tumačenju 14. amandmana Ustava po kojem se svim građanima mora jamčiti jednaka zaštita prava. America stands at the dawn of a new day. Freedom, justice, and human dignity have always guided our journey toward a more perfect union. Now, across our country, we are standing together for the right of gay and lesbian Americans to marry the person they love. Objavljene su nominacije za 26. po redu godišnju medijsku nagradu GLAAD. Među nominiranima su tako i britanski pjevač Sam Smith i hit TV serije Transparent, Igra prijestolja i Orange is the New Black. Za nagradu GLAAD ukupno su objavljene 144 nominacije, a nagrade će biti dodijeljene na svečanostima u Los Angelesu 21. ožujka i u New Yorku 9. svibnja. Osim spomenutih, neki od nominiranih još su i priča o gej braku Love is Strange, britanska drama Pride, film o blizancima The Skeleton Twins i komedija Melissa McCarthy Tammy. U kategoriji umjetnika su pjevač Sam Smith, kantautorica Mary Lambert,
folk pjevačica Mary Gauthier, reper Angel Hayes i punk rock grupa Against Me. U kategoriji najbolje dramske serije nominirani su Shameless, Grey's Anatomy, How to Get Away with Murder, Pretty Little Liars, The Fosters i Game of Thrones. U toj se kategoriji za nagradu natječu i Masters of Sex, Orphan Black i Last Tango in Halifax. U kategoriji za najbolji TV film miniseriju nominiran je samo film Normalno srce, koji govori o ranim danima krize HIV-a i AIDS-a u New Yorku. Di, your gays have arrived. Come meet everybody. Name here the group or organization you represent, in this case. Lesbians and gay support the minors. Quite absolutely. Now, I'm hoping you can clear something up for me about lesbians. Not now, Gwen. It's something I was told in the covered market. Now get settled in first, shall we? When you're in a battle against an enemy so much bigger, so much stronger than you, to find out you had a friend you never knew existed, well, that's the best feeling in the world. You van? I'm not getting in that. Then you'll have to stay here. You lesbian, are you, love? That's right. We're just off to Swansea now for a massive layers off. Audiovizualni pregled tjednih vijesti Zrcalo tjedna prilagođen je slijepim i slabovidnim osobama, a ostvaruje se uz financijsku potporu Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.